Kako smo u dobrom raspoloženju, jedna pjesma ide, sad bi treba repat nešto smišno od Ante Keša, ali kad imaš Acu, majstora, Acu Tricu, Acu Petrovića, našeg košarkaškog gosta, drago prijatelja emisije Sport nedjeljom, na otvaranju nove 18. jubilarne, rekli bi, onako punoljetne sezone emisije, govoriti o košarci sa Acom Petrovićem uvijek je zanimljivo, pogotovo kada imate materijala, to je svjetska smotra, ali malo naravno i onome najdražem njegovom klubu, to je Cibona. Aco, lijep pozdrav, evo u tvom smo kvartu ovdje. Prije svega čestitam na punoljetnosti. Punoljetnosti, znam se 18 godina, a? Koliko, ne, kako smo ono rekli, producent, da je Luka Modrić imao 20 godina kad je počela naša emisija, imao 20 godina i pričali smo je li hoće igrati u Zrinskom, hoće li biti razina jednog austrijskog proligaša. Sjećam se ovoga vaših početaka i nisam vjerovao da ćete daleko dogurati. Da, i ostarili smo, ali dobro. Aco moj, Njemačka, Srbija, Kanada, Amerika, pratio si, ja sam rekao iskreno, da sam nekih 2,5 pogledao iz praktičnih i osobnih razloga, što mi nije neslužena čast, ali rekao si preko 200 utakmica. Figurativno rečeno, jer nije bilo toliko, ali praktično ovoga. Znam, zato i kažem. Šta smo vidjeli, šta je donijelo ovo svjetsko prvenstvo u odnosu na nekakva natjecanja koja smo do sad imali prilike vidjeti? Dosta si komentirao na društvenoj mreži. Pa dobro, u ovo svjetsko prvenstvo ja osobno sam krenuo sa jednom željom. A to je da ova američka reprezentacija ne bude zlatna. I praktički najbolje što se košarci na kraju krajeva desilo je to da Amerikanci uopće nisu uzeli nikakvu medalju. Zašto je to dobro? Oni su skupili 12 skupo plaćenih igrača i u startu je izgledalo kao da će to biti jedna dobra selekcija koja bi trebala igrati modernu košarku, igrati obranu i tako dalje. Međutim, na kraju se ispostavilo da je to grupa dobro plaćenih igrača koji su došli bez ikakve kemije, bez ikakvog defanzivnog sistema. Jednostavno su mislili da će po defaultu uzeti zlato. Mene je to osobno jedno iznimno veliko iznenađenje s obzirom da znamo tko je sve bio na klupi te reprezentacije. Mi govorimo o redom. Meni osobno daleko najbolji NBA trener je Erik Spoelstra koji je u tom stručnom stožeru pomoćni trener. Tu je Steve Kerr, tu je Spoelstra, tu je trener Gonzage, tako da je to čitao ja niz vrhunskih trenera. Međutim, oni uopće nisu uspjeli nametnuti toj, govorim, grupi igrača bez kemije, ništa. I bogom dano je to ta njihova drvena medalja, odnosno četvrto ovoga mjesto na ovom svjetskom prvenstvu. Jer da se desilo suprotno, oni bi se uvjetno rečeno, da ne budem vulgaran, po čitavom svijetu. I na kraju, i završavam s njim, znači sjajna stvar za košarku je da se upravo to desilo. Što se tiče druge točke, što se desilo na tom svjetskom prvenstvu, pokazalo se kroz par reprezentacija koji su imali jednog ili dvojicu unutar svoje ekipe, uvjetno rečeno superstarova, ali nisu imali dovoljno mesa sa strane, da jednostavno te reprezentacije nemaju dovoljno moći da prođu i ostvare ovoga bolje rezultate. Kad kažem sedmo mjesto Slovenije je fantastičan rezultat, da se razumijem, biti sedmi na svijetu je sjajan. Međutim, to nije to što je Dončić želio napraviti sa tom Slovenijom. Njima je falilo, recimo, čitava jedna pozicija, jer prije samog prvenstva mislim da im je to bio strahoviti hendikep, jer Čančar bi na poziciji četvorke trebao na najbolji mogući način pokriti tu poziciju. Nije njega bilo, nije bilo Ede Murića, a Jaka Blažić je kuburio sa ozljedama. Tako da čitav niz reprezentacija koje su se, recimo, pa ako hoćete, i Dominikanska republika koja je imala Karl Anthony Townsa, a iza toga jako malo i tako dalje, nije uspjela napraviti ovoga proboj, recimo, u četvrtfinale. Znači, druga točka je da sve one reprezentacije koje su imale snagu u jednom ili dva igrača, a ostatak nije bio dovoljno dobar, nisu napravile nikakav ovoga super kvalitetan rezultat. Znači, dolazimo do reprezentacija koje su prije svega imale kemiju. S druge strane, imali su protoklopte. To znači, igrala se košarka sa minimalno 4, 5, 6 dodavanja, prebacivalo se lopta sa strane na stranu i onda se napadalo. Te reprezentacije su imale uspjeh. Prije svega, kad govorimo, da se vratimo, Njemačka apsolutno zasluženo svjetski prvak iz više razloga.
Je li ona bila tvoj favorit? Ne mogu reći da je bila, ono da sam je izolirao na poziciju broj 1, ali da je bila u krugu 3-4 reprezentacije koje će se boriti za medalju, to svakako. Ali to nije nešto što je novo. Sjetimo se za Hrvatsku te bolne 21. godine, kad je bio predolimpijski turnir u Splitu, u biti tada je počela izgradnja ove reprezentacije. Tada jedino nije bilo Šredera, jer je imao od tog trenutka imao je problem sa osiguranjem da bi igrao na tom, ali on je bio u Splitu i bodrio je te ovoga momke. Oni su u Splitu, znači u polufinalu pobijedili Hrvatsku, u finalu pobijedili moj Brazil i plasirali se na olimpijadu. Sljedeće godine oni su bili isto tako jedan od favorita na Eurobasketu, gdje su bili u krajnjoj liniji i domaćini, uzeli su brončanu medalju. Znači, govorimo već o kontinuitetu. I sada im se desilo to da su par igrača je došlo u maksimum uz Šredera. Tu definitivno treba napomenuti, Franz Wagner je nešto što je danas. To znači, mi govorimo o igraču koji igra na vanjskim pozicijama, 2-8. Nevjerojatna trka, nevjerojatno karakteran igrač, što je netipično za takvu Njemačku. I sad kada na Šredera i na Franca Wagnera nadolijepite jednog opsta koji je unakazio Amerikance, kojeg uopće nisu, pretpostavljam, načina koji su ga čuvali, uopće nisu shvatili da je to jedan od najmoćnijih šutera današnjice u ovoj košarkaškoj igri. Tako da su Njemci, ne može ti ništa bolje pokazati. Imali su sjajne pripreme gdje su naznačili, recimo, kroz par utakmica da su im dometi veliki. U biti, kad gledaš, oni su završili sa 8-0, međutim, jedinu utakmicu gdje su u biti riskirali, to je ona utakmica koja je bila nevjerojatna što se tiče učinka Denisa Šredera kada je šutirao. Ja nisam nikada vidio da je netko u životu šutirao 26-4. Tako je, da. I oni su uspjeli preživjeti Bertransa i to im je bilo oko toga su još prije ulaska u polufinale se dodatno homogenizirali. I u principu polufinale i finale bilo je doslovce sjajno. Srbi se nešto ljute, ljutili su se na suđenje. Ima li uopće ovako smisla? Naravno da onaj tko izgubi ima pravo da se ljuti. Mislim da se ljutnja Srbije rukovodi onom dijelu kada se desio, po meni, apsolutno nesportski potez kada je Franz Wagner prekršajem zaustavio u tranziciji Aleksu Avramovića, to je bio apsolutno nesportski prekršaj. Sad kad smo gledali onaj instant replay je pokazivao samo iz jednog ugla tu sliku, a nije pokazalo ono iz drugog gdje se nedvosmisleno vidi da je to bio nesportski. Sad u principu tu je trebalo biti, to je još uvijek bilo u aktivnom rezultatu. Recimo, to je bilo. Međutim, u par navrata sam ja na društvenim mrežama rekao da prva stvar koji i Garbahoza kao novi predsjednik FIBA Europe i ovaj šejk, ne znam mu, neka oprosti, ne znam mu puno ime i prezime, ovoga katarski šejk, oni pod prvo moraju otići i dogovoriti se sa Euroligom da im Euroliga rentira 20 tih svojih najboljih sudaca kako bi na kraju krajeva imali i taj segment igre zadovoljavajući. Mm-hmm. Što se desilo? Ovdje nije bilo u pitanju da li je netko nekoga oštetio. Ovdje jednostavno je li bilo... zna? Ovdje, ma mislim, je li zna? Manjak kvalitete. Pa to. I to je jednostavno ono što ja osobno znam, recimo tu dvojicu ovoga sudaca koji su sudili finale, jer sam 4 godine proveo u Brazilu i Južnoj Americi. To su ljudi koji su meni svakodnevno sudili. Govorimo o Vasquezu iz Porto Rika i dečku Oscar Bermudez iz Meksika. To su dobri suci, ali ne nivo kvalitete koji može garantirati da ćete jedno finale svjetskog prvenstva odraditi na perfektnoj mogućoj mjeri. Međutim, da se vratim na to, suci su griješili na finalnoj utakmici, ali definitivno nisu bili prevaga. Prevaga. Ono gdje su u principu da isto tako da Srbi su u principu krenuli sa dosta nepoznanica u pripreme. Nije bilo Jokića, nije bilo Micića, znači ljudi, dva najbolja čovjeka uvjetno rečeno iz protekle sezone. Međutim,
Pešić, stari Lisac, je išao korak po korak, radio tu unutar kemiju momčadi i onog trenutka kada se, nažalost, po Borišu Simanića desilo taj prekršaj gdje je dečko izgubio bubreg, tog trenutka se ekipa Srbije dodatno homogenizirala, izrastao jedan defanzivni junak u liku Aleksija Avramovića, Bogdan Bogdanović je preuzeo rolu napadačku i Srbija je izgledala poprilično moćno. Međutim, u trećoj četvrtini finala protiv koliko god to izgledalo banalno, htjeli su, poluvrijeme završilo 47-47. I oni su, ali Nikola Milutinov nije imao apsolutno nikakav utjecaj na igru Srbije u prvom poluvremenu. A do tad je bio praktički uz Bogdanovića njihov najbolji igrač. Oni su prvih 5 minuta pokušavali, vjerojatno su htjeli i njega razigrati. Otešlo je 5-6 lopti dolje na Milutinova. Međutim, trener Njemaca, Gordi Herbert, je to fantastično pripremio i tu su Srbi izgubili 4-5 posjeda. Mm-hmm. I tu je otešla Njemačka na plus 12-13 koševa prednosti, koju više, iako je Aleksa Avramović odigrao briljant u zadnju četvrtinu, čini mi se da je postigao 16 poena u zadnjoj četvrtini. Imali su na 50 sekundi otvorenu tricu Gudurića na minus 3, međutim nisu pobijedili, sve ostalo je povijest, apsolutno. I kada govorimo o trendovima i tako dalje, apsolutno najbolju košarku igrala je Latvija. Znači, došli su bez Kristapsa Porzingisa, ostali su bez jednog od braće Bertrans, njihov glavni šutar. Međutim, način na koji su oni igrali, to je nešto što mislim da svaki trener želi da njegova ekipa i reprezentacija izgleda na takav način. I zato je on praktički sa pete. U ostalom, kada netko prebije Litvu 30 razlike u utakmici za peto mjesto, ok, Latvija je tu, ta utakmica za peto mjesto značila više nego Litvi. Litvi, jasno. Jer Litva je već godinama i tako dalje. Znači, biti pet ili šest Litvi ne predstavlja ništa. Latviji predstavlja sve jer su debitanti i tako dalje. Međutim, mogu reći, mada osobno po meni ja bih podijelio ovoga trenera svjetskog, najboljeg trenera svjetskog prvenstva, proglašen je trener Talijan Luka Banki. Međutim, ja bih to podijelio između Gordona Herberta i Luke Bankija, zato što su njih dvojica ti treneri koji su po meni bili apsolutno najbolji. Je li neko, je li kad pogledamo ovako tu tu listu pozicija koje su zauzele reprezentacije, je li to to? U principu, gledaj, ja osobno sam možda, kada sam gledao pripremne utakmice, mislio, bio sam uvjeren da je možda Kanada za nijansu jača od svih. Jer imali su Shai Alexander, Gilgeous Alexander, koji je nevjerojatno ovoga kako je odigrao turnir. Međutim, za to, Dillon Brooks, koji ja inače ne favoriziram, mm-hmm, i koji je odigrao dvije napadačke, jer on je proglašen najboljim defanzivcem svjetskog prvenstva. Međutim, čovjek je kroz dvije napadačke role u biti Kanađanima donio tu treću poziciju. Nemojmo zaboraviti da su oni živjeli na rubu ponora u nokaut utakmici protiv Španjolaca. Dobili su dva razlike, to dvije trojke Dillona Brooksa sa 8-9 metara i 40 ili 39 poena u utakmici za treće mjesto protiv Amerikanaca. Međutim, za nekakve kvalitetnije ipak im je falio dominantni centar. Oni su imali sve posloženo, recimo, od 1 do 4, ali tu peticu nisu imali i to je vjerojatno bio razlog zašto nisu napravili korak dalje. Gledamo ovu našu poziciju iz Hrvatske, iz Zagreba, iz Splita, Zadra, pa kad pogledamo malo u susjedstvo, te reprezentacije koje su bile na svjetskoj smotri, gdje smo mi? Ovako, prije svega ja osobno mislim da... Jer mi je glupo uspoređivati sa Kanadom. Ne, ali pogledaj. Mislim da svaki istinski ljubitelj košarke mora biti zadovoljan zato što se ta košarka igra tu, znači u našem okruženju. Svi ti ili većina tih igrača koja je igrala u reprezentaciji Srbije, u reprezentaciji Slovenije, ne govorim možda ovi ključni koji su prije otišli Real Madrid pa NBA ili ne znam, odigrali i tako dalje. To su igrači koji su se tu vrzmali po ABA ligama, igrali, koji su tu patinu stjecali. Mi znači u okruženju imamo reprezentacije koja je druga, sedma i 11. u svijetu.
Činjenica je da se mi kroz ovo ljeto smo se prikopčali na ovaj predolimpijski turnir. I tu će biti prvo veliko pravo miješanje hrvatske reprezentacije. Međutim, sve ono što je izgledalo prije 3-4 mjeseca za nas bolno, sada je to ispao kao jedan kada smo morali igrati predkvalifikacije. Ja sam davno prije tih predkvalifikacija rekao da je dobro što to igramo, jer nam te predkvalifikacije mogu donijeti 2, 3, 4 igrača koje ti poslije možeš kvalitetno pariti sa ova 4 senatora koja su se ova ljeto pojavila u Istanbulu. To znači govorimo o Zubcu, Šariću, Smitu i Hezonji. I to se i desilo. Mi smo znači imali mjesec dana trenažni proces. Prošli smo, naravno, da će Širsku i Luksemburg proći to, ali smo dobili mjesec dana treninga i dobili smo i jednog Bađuma, dobio si Filipovića Kapustu, dobio si 3-4 igrača koja su napravili i dobili, naravno, ovoga... Koji su se nalijepili na ovaj. Da, i naravno, bilo je vidljivo od prvog dana da je kemija među igračima dobra, to naravno da zasluge između ostaloga, naravno da idu Cesaru. I ljeto kao tako je bilo uspješno, jer sad smo mi, znači, nakon što smo prije 3 mjeseca bili, kao govorili smo dno, dna, igramo i tako dalje, mi smo sad to prošli, mi smo sad u istom potu kao i svi ove reprezentacije koje se nisu direktno, znači mi smo gdje je i Latvija, i Litva, i Italija i tako dalje, mi smo sad u tim šeširima i nas očekuje sljedeće ljeto, rekao bih, onaj pravi test gdje ćemo vidjeti. Neće biti definitivno neće biti lako, ali način na koji smo igrali utakmice u Istanbulu, treba reći da su to bili nama protivnici po mjeri, da smo mi došli tog trenutka u maksimalno jakom sastavu, jer smo bili praktično pokriveni na svim pozicijama. E sad, naravno, treba to kvalitetno dograditi. Ali ako netko smatra da za sljedeće ljeto, znači to je kraj 6. početkog 7. mjeseca, prije toga mi ćemo imati otvaranje ovih kvalifikacija za prvenstvo Evrope za 25. godinu, gdje igramo sa Francuskom u gostima i sa Ciprom doma. Tu se neće ništa spektakularno dešavati. Ono što će se dešavati bitno za hrvatsku košarku, to je dvoboj, odnosno dvomeč, u sljedećoj godini u 11. mjesecu između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Jer ako kažemo, ok, Francuska će povući sve euroligaše, jer u drugom mjesecu će euroligaši moći igrati i tako dalje. Francuska će biti jaka. A pošto na našu veliku žalost mi smo u skupini gdje Cipar prolazi, znači između tri ekipe, Francuske, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, nažalost jedna otpada. I vrlo vjerojatno u tom, ta dva susreta sljedeće godine u 11. mjesecu će se rješavati sudbina tko otpada. Ako netko otpadne, da li to otpala Bosna i Hercegovina, to je ogroman šok za njih. Ako otpadne Hrvatska, to je... I zato smatram da unatoč tim predolimpijskim turnirima, taj 11. mjesec sljedeće godine je naša bitka. Možda ipak važniji. Ne možda. Ne. Jer jednostavno ti želiš biti 25. na prvenstvu Evrope, a za to moraš biti. Jasno, ma joj, kako leti vrijeme, 25. da. Tako da to je za nas onaj target, moramo znati da na tim utakmicama nećemo moći računati na onoga koji su se isprofilirali ovog trenutka kao prvi u principu unutarnja linija, to su Zubac i Šarić, jer NBA igrači neće moći igrati. Moći će igrati Hezonja, moći će igrati Smit, koji će igrati dalje vjerojatno u Euroligi. Ali ova dvojica ne, prema tome moramo biti znati da nam se ne zamagli pogled što nam je fokus. Nama fokus mora biti 11. mjesec sljedeće godine, jer o tome praktički mi ovisimo, jer želimo biti na tom prvenstvu Evrope gdje bi mogli prezentirati da smo se počeli vraćati. Kad je završavala protekla sezona, a sad počinje nova sezona, sreli smo se u Cibonovom tornju, tad ti je Josip Sesar rekao, će otići na ručak, ti si rekao, je li ti pametno ići sa mnom na ručak? Nešto u tom kontekstu, naše kamere su zabilježile. Je li došlo do susreta, je li došlo do razgovora? Mi smo telefonski razgovarali, međutim, s obzirom da nakon tog mog
odlaska. Bili smo par puta na, i dok je trajalo prvenstvo, na nekakvim porukama i tako dalje. Prije svega čestitki sa moje strane na ono što je bilo viđeno u tom kontekstu. Ljudi, nije moj problem Cesar ili Đerđa, moj problem je jedan drugi. Moj problem je odnos u nekakvom tercetu Joke Vranković, Nikola Rukavina i Aleksandar Petrović. To je moj problem, a nije moj problem niti Cesar, niti Đerđa. Da, sve jasno. Cibona. Još jedan ovako, sad je malo pikant pred kraj sa ovim temama. U početku je bilo, vidim da si bio raspoložen. Razgovarao si sa ljudima iz Cibone, u kontakti si, čuješ, vidiš, izašli su u javnost. Evo dan danas koliko traje emisija, 18 godina, a ova drama traje negdje tamo, negdje desetak i možda koja godina više oko trofejnog kluba, poznatog kluba. Ja dan danas ne znam koliko je to dug, jel to iko zna, je li iko zna koja je, znaš ono što te želim kazati, zna li se kraj više? Prije svega, znači u ponedjeljak je bila presica Šerićeva u Cibuni. Čini mi se da smo nas dvojica u petak baš ovdje ovoga razgovarali, gdje on mene informirao o svim tim stvarima. I točno mi je naveo cifre i tako dalje. Dolazi do promjene zakona, Cibona se iz udruge građana može preoblikovati u športsko dioničko društvo. Je li to pametno? Odmah samo potpitanje. To je jedini način, jer jedini način gdje ti možeš ovoga konačno, ne znam, evo, svedimo to na netko je u proteklih godinu i pol dana u klubu bacio, kalkulira se između 1.600.000 i 1.700.000 eura. Netko je ubacio. Znači, ovog trenutka logično bi bilo da taj u tom iznosu po dionicama bude u tom kontekstu suvlasnik. Da bude dioničar. Jednostavno, vraćanje fizički je gotovo nemoguće sa pozicije udruge građana. Mm-hmm. Onda je logično da svi, i samim tim, znači ti ljudi bi postali, imali bi dio portfelja kao što bi imali, i to je želja ovoga, kao i svi ostali vjerovnici bi se mogli u tom kontekstu da li uknjižiti ili na taj način ne dozvoliti da se Cibona ugasi, pa da kroz određeno vrijeme mogu povratiti taj svoj novac. U suprotnom, što se dešava? Ono što mene zbunjuje ovog trenutka i zašto nisam preveliki optimista je tajming, je vrijeme. Danas je 14. Da? Za 7 dana je 120. dan Cibonine blokade. Blokade računa. U međuvremenu moraš riješiti na HKS-u. Znam točno cifru, ali s obzirom da je i Šerić spomenuo da je preko 400.000 eura, to znači 434.000 eura na HKS-u. To su dugovanja protekle sezone. To moraš riješiti kako bi uspio licencirati sve igrače. Mm-hmm. Onda, da bi mogao normalno funkcionirati, moraš riješiti ovrhe koje su ti na računu. Koliki je tu cifra, ne znam, ali uglavnom postoji nešto, znači dugoročno, pretvaranje u sportsko dioničko društvo je dobra stvar. Mm-hmm. Međutim, mene ovdje brine ovo kratkoročno, da li će se uspjeti? Ne. Da li ćeš ti uspjeti kroz ove scile i haribde provući ovoga? Hoće li neka nagazna mina se pojaviti? Bilo bi šteta, jer u krajnjoj liniji, evo, sinoć sam gledao Cibonu u finalu turnira iz budućnosti, u Sarajevu. Turnir Mirza Delibašića. Mislim, tamo ima ponovo, imate jezgor tih 4-5 igrača od prošle godine, govorim Radovčić, Aranitović, Majcunić, Vukov i tako dalje. Stiglo je ovog jedan ili dva interesantna igrača, taj mali Amer Play može biti apsolutno potrebljiv. Ono što mi je najdraže s aspekta u krajnjoj liniji i hrvatske košarke i tako dalje, mali Tomislav Buljan, ne znam kako, ne znam zašto. Ali je sletio, da. Ali je tu, prema tome ovoga. Sad samo vjerujem da će ta momčad i poslije sa nekakvom nadogradnjom preživjeti, međutim bitno je sad da nekako taj brod dođe u sigurnu luku i da to takmičenje počne i da se, jer ako ne dođe do dogovora sa vjerovnicima, uvijek će se dešavati jedno te isto, uvijek ćete u datom trenutku nekakva zadužnica blokirati prema tome. I to je onaj osnovni problem. Bojiš li se stečaja? Moram priznati da ovog trenutka sam puno veći pesimista nego što sam bio i prije jednu godinu i prije dvije godine i tako dalje,
jer ne možete u nedogled imati identične probleme, identične probleme. Ovo je zadnji put i možda zadnja prilika da se Cibona provuče i spasi. Ko ima po tebi najbolji roster od naših zvijezda košarkaških klubova, mislim. Kako ti Zadar? Kako Split? Ne, Zadar je imao... Zadar je u biti uvijek košarkaški grad. I za Zadar možemo uvijek reći, bez obzira kakve ima financijske probleme, u Zadru će se uvijek u zadnjem trenutku nešto pronaći. Prema tome, Zadar nikad se ne može odreći košarke, jer je to DNK tog grada. To i slično se desilo, grad je odobrio kredit sve i tako dalje. Da. U biti, Zadar i ovog trenutka kreće sa nekakvih najčišćih pozicija. Znači, oni su praktički ostavili ovoga... Božića? Ne, ostavili su... Roster kompletan, da, dobro, ostaje njih glavni igrač. Ostao je Božić, ne samo Božić, nego i roster koji je navikao igrati. Trener je... Dobro, oko njega su priču stvarali. I još su dodali ovoga tu par igrača. Ono što ja smatram da će Zadru biti teže, kako u ABA ligi sad treba vidjeti u hrvatskom prvenstvu, je što na netipičan način na koji Zadar igra, vjerujem da ostali ABA ligaši će se ove godine privići. Jer već znaju, neće to više biti iznenađenje. Znači, low post igra Luke Božića da kreira iznutra, na perimetru šut i tako dalje. Mislim da će ekipe biti tu pripremljene i samim tim, recimo, evo, možda jedan sitni indikator, mada je to samo su to pripremne utakmice. Znači, možemo komparirati nešto što se desilo u zadnjih 5-6 dana. Zadar je sa Bosnom odigrao utakmicu Sarajevu u egalu, nisu igrali produžetak, 78-78, a Cibona je tu istu Bosnu dobila 15 razlike. Hoću reći, Zadar u startu kreće najbolje pozicioniran, međutim, druge ekipe će biti adaptirane. Intrigirajuće je vidjeti ono što će se dešavati sa Splitom. Da. Zato što je, mislim da je rađena ekipa baš po želji Slavena Rimca. Doduše, trebam vidjeti sad te dvije godine gdje je on bio van nekakvog radnog opusa glavnog trenera, gdje je bio pomoćnik Trinkieri u Bayernu, kako će se ponovo vratiti na tu glavnu rolu. Ali u svakom slučaju pred njim je velika odgovornost, jer tamo u toj momčad ima 4-5 igrača koje su, ajmo reći, tri su rubna reprezentativca Hrvatske, onda imaš Tišmu, imaš masu tih igrača, plus treba vidjeti kako će se stvoriti klima sa tri nova stranca. U svakom slučaju Split interesantan. Cibona, mislim da Cibona u startu kreće još jednu sezonu i sportski preživjeti. Međutim, mislim da je vezano za Cibonu da je najvažnija stvar, odnosno njene bitke se vode negdje drugdje, a ne na parketu. Nažalost. I još da ne zaboravim, Cedevita, nakon što je prošle godine eksperimentirala, nisu znali kojim putem, da li bi napadali rezultat ili bi promovirali. Čini mi se da ove godine imaju jasnu ideju da sa jednom mladom ekipom idu praktički promovirati te svoje igrače i u biti opravdati svrhu koja je njihova. Zašto su i kreirani. Na kraju razgovora uvijek interesantno, baš sad, ajde, baš smo se držali sportske tematike. Rekao smo, zatvorili smo prošlu sezonu košarkom, otvorili smo s košarkom uz ACU ili oko ACE. Obilježili smo 30 godina odlaska Dražena. Samo jedno ovako pitanje. Da možeš sad sekundu ga vidjeti, šta bi ga pita? Sigurno ga ne bi pitao da igramo 1-1, ali da bacimo okladu ko će pogoditi više od 20 šutiranih trica, ko će pogoditi više. Svakako, siguran sam da bi to bila zanimljiva priča, zanimljiva scena, ali te moram i sad kad si mi dao šlagvort. Jel misliš da bi ikad, čitao sam knjigu, zato sam se povukao, u miru sam svog sinja čitao ove natpise, komentare, pa nekako sam isčitao da on možda i ne bi čak bio u košarci da je živ. Mislim da ja osobno mislim da teško je, naravno, to su sve hipotetska pitanja. Međutim, on nikad ne bi bio trener. On bi bio u nekakvoj konstelaciji, da li bi bio u nekakvoj, recimo, s obzirom da je imao takvu karizmu i tako dalje. Sjećamo se svi 90. i praktički da li je to bila 91. ili 92. godina, kada je praktički ne samo Hrvatska, nego i čitava regija iščekivala
kamo će se Dražen odrediti. Onog trenutka kada se Dražen sa Stojkom Vrankovićem pojavio pred zgradom Ujedinjenih naroda u Njujorku, tog trenutka je svima sve postalo jasno. I činjenica je da bi meni, znači teoretski govorim, bio prikladniji ko nekakav diplomatski predstavnik i tako dalje, nego nešto operativno. Jer osobno smatram da netko ko je tako krvavo i tako dalje i trenirao i radio naporno svaki dan, da bi onog trenutka kada bi prestao košarku uzeo jedan break i prešao na jedan drugi ovoga način prezentiranja Hrvatske. Da, on bi bio naš prezenter, da, točno tako, ja slažem se. Aco moj, hvala ti lijepo na razgovoru. Hvala. Puno zdravlja, puno sreće, obitelji tebi i kroz sport nedjeljom, kad te koji put nazovemo. Evo, znaš, sad više nije ono, teško nam je doći jer je nezgodno vrijeme snimanja. Doćemo kad god treba i gdje god treba za tebe. Biti će još ovoga prvenstava Europe, svjetskih prvenstava, prema tome ovoga, tu sam da prokomentiramo sve što treba. Hvala ti lijepa. Idemo dalje, poštovani gledatelji.